Pa ne znam, to je valjda izvorno, to je ono narodno što je valjda u svakom od nas što se... Što se osjeća? Osjeća, da. Tako da je, mislim da je to možda upravo ta emocija koju ta pjesma prenosi je upravo nešto što ona je nadživjela zapravo sve. Da li su uvijek tužne te pesme ili Pa imaju veselih? nisu tužne. To je uvijek se događa da je to neuzvraćena ljubav, da je to Patnja? Patnja, čežnja, želja za nekim ili za nekom, tako da. Ili za nečim. Da. Ali vaš zbor se druži, okupljate žene, to je neka pozitivna energija koju su i osjetili i ljudi koji sve više žele da vas čuju. Da je. Pohvalite se. Pa dobro, imali smo nekoliko finih nastupa i bili smo čak i na predgrupa Halidu Bešiću na koncertu u Stožicama, bili smo na smotri zborova u Bihaću, idemo, evo, večeras ćemo nastupiti u Tuhelju na, kako se to kaže, na natjecanju zborova, ali mi ćemo nastupiti ne u natjecateljskom dijelu, nego kao revijalni dio, tako da, evo, radi se. Bravo. Čušćemo još jednu pesmu, Razbolje se šimšir list. Što je to šimšir? Šimšir je pušpan, a penđer je okno. Dobro, evo malo rečnika. Hvala mnogo i izvolite.